koja obnaša funkciju gradonačelnice grada Zagreba smatra da točke treba povući, mi se u to nećemo miješati i glasat ćemo za povlačenje tih točaka. Po novome sada bi onda imali 64 u redovnome i sad ćemo vidjeti što će od točaka po hitnoj proceduri ući u dnevni red. Renato Petek je predlaženo na dnevni red da se obustavi idućih 60 dana zapošljavanje u gradu i holdingu izvan onog plana koji već postoji, dakle da bi došlo do dodatnog zapošljavanja sada prije izbora. Hoće li HDZ podržati taj prijedlog? Mi ćemo to još tijekom dana razmotriti taj prijedlog u našem klubu. Pa ćemo vam tokom dana znati reći. U svakom slučaju prije glasovanja. U svakom slučaju prije glasovanja ćemo donijeti tu odluku kako uvijek ju donesemo, a mislim da je razmatrati određene odluke o kojima je potrebno razmatrati nešto poslovno normalno. Nikada još nismo. Što mislite za odluci? O tome ću vam reći kada to razmotrimo. Dobro, ali prije uvijek. Evo načelno kolega Petek kaže između ostalog 2017. godine 400 ljudi prema njegovim riječima je zaposleno u čistoći. I ima prijedlog da se ne zapošljava sad pred ove izbore. Što vi načelno gledate na zapošljavanje u javnim gradskim tvrtkama pred izbore? Mislim, imali smo slučaje... Načelno ćemo o tome iznijeti stav uoči glasovanja, kako sam rekao. Mislim da sam ovdje bio vrlo jasan. Razmotrit ćemo taj prijedlog i u svakom slučaju prije glasovanja jasno da ćemo imati stav.